Evo, hvala vam poštovani dragi prijatelji što ste odazvali u ovoj konferenciji za tisak Hrvatskih suverenista kako bi vas izvijestili o vrlo važnoj, značajnoj pravno-političkoj stvari, pravno-političkom jednom postupku koji smo pokrenuli u ime kluba Hrvatskih suverenista, dakle u Hrvatskom saboru, a koji je po nama zapravo ključ rješenja do sad neučinkovite šengenske zaštite hrvatske vanjske granice i granice Europske unije. Mnogo smo truda uložili da otkrijemo i napravili određene etiološke, kriminološke analize, posebno analize nefunkcioniranja pravnog sustava od ulaska Hrvatske u šengensku zonu i zaključili zapravo da je ključ svega, ključ jedne protupravne inhibiranosti, zakočenosti u korijenu svake neučinkovitosti zaštite vanjske granice Hrvatske jeste članak 8 Zakona o međunarodnoj zaštiti i privremenoj zaštiti Republike Hrvatske, a taj članak 8 zapravo vam na jedan protuustavan način, kolokvijalno govoreći, uvodi nepostojeći ilegalno migrantski kaznenopravni i procesnopravni imunitet. Pazite, to je uvedeno 2015. godine u situaciji određene nužne pomoći izbjeglicama iz Sirije, kada se masovno pokrenuo proces izbjeglica prema Europi i kroz Hrvatsku je tada prošlo više od 600.000 ljudi, ali nakon toga, danas 2023. su se stvari duboko promijenile, više kroz Hrvatsku ne prolaze izbjeglice, djeca, starci, žene, nego mladi vojnici, vojno sposobni ilegalni migranti koji ciljano prolaze kroz zapadno-balkanskom rutom do Hrvatske, ali sada šengenske, i oni žele ostvariti svoje ciljeve, a upravo naša policija ima vezane ruke i noge i postupanje zbog članka 8 prema riječima samog ministra unutarnjih poslova, prema riječima samog glavnog ravnatelja policije i njegovih suradnika na Odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, upravo taj prekršaj ilegalnog prelaza državne granice, koji je inače opisan člankom 42. Zakona o nadzoru državne granice, se potpuno stavlja izvan snage, jer članak 8 dozvoljava da ti ljudi koji ilegalno i sada dolaze, mi imamo podatke službene da ih je do sad ušlo 55.000 ilegalno kroz zelenu granicu, ali tu trebate dodati višestruko veću tamnu brojku koju uopće ne pratimo kuda, a kako znamo da je velika tamna brojka? Upravo zbog toga što nam signalizira Slovenija, Italija, Mađarska, Austrija, oni strahovito velike kritike hrvatskoj vladi upućuju i zato smo se danas okupili da hitno mijenjajte Hrvati svoj sustav zaštite vanjske granice, jer ćemo mi uz vas propast. Znači, vlada Andreja Plenkovića mora izmijeniti, izbrisati ovaj članak 8, jer on grubo onemogućava funkcioniranje uopće pravnog poretka vladavine prave Republike Hrvatskoj, ali stvara od Hrvatske, znači, zapadno-balkansku, na toj zapadno-balkanskoj ruti Lampedusu, ona stvara u Hrvatskoj mega hotspot. Kada nas svi zatvore, i Talijani, i Slovenci, i Mađari, a ti ilegalni migranti i dalje dolaze, ostaćemo u jednom slijepom crijevu i imat probleme kao što danas imaju probleme u Belgiji, u Švedskoj, u Francuskoj i mnogim drugim državama koje su pogriješile u svojim Njemačkoj prije svega i tako dalje. Dakle, šta nam je činiti? Da u hitnu proceduru izglasamo promjenu ovog zakona, da omogućimo da pravni sustav profunkcionira i da hrvatske državne službe, represivne, konačno počnu raditi svoj državno-zaštitni posao. Tu je i služba zaštite ustavnog poretka i ona je onemogućena u radu u prevenciji antiterorističkog djelovanja. Znači, ogromna je odgovornost na vladi premijera Plenkovića i kad bi oni imali imalo sluha za inicijative oporbe kao što je ova, oni bi sami već sutra na vladi tražili izmjenu ovog zakona, slušajući naš pametan prijedlog. I samo još možemo pridodati svemu tome da je zapravo ovog trenutka vladi na raspolaganju aktiviranje članka 5 i članka 7 Zakona o nadzoru državne granice, znači oni mogu u slučaju prodora masovnog, još masovnih prodora ilegalnih migranata, doista sad po zakonu, bez ikakve intervencije aktivirati oružane snage Republike Hrvatske da štite granicu. Oni mogu čak po članku 7 Zakona o nadzoru državne granice stavljati i aktivirati fizičke prepreke. Ali gospodo draga, sve to je badava. Ništa to neće spriječiti ilegalni prodor dok je na snazi članak 8. Jer da mi stavimo na našu državnu granicu metar do metar hrvatskog policajca, hrvatskog vojnika dok je na snazi članak 8, do tog policajca kao do drveta dođe ilegalni migrant i policajac mu kaže ne možeš proći, ilegalni migrant samo kaže čarobne riječi ja želim azil u Republici Hrvatskoj i on otvara sva vrata. Badava nam 200.000 policajaca i vojnika na granici dok to ne izmijenimo. To je ključ spasa hrvatskog naroda i nacionalne i državne sigurnosti od najezde ilegalnih migranata. Hvala vam lijepo.